Sveta, blagoslovljen Božić i uspješnu novu godinu, živi majčica Ana. Šta ćemo reći? Jesmo se dogovorili, ili imamo tekst, šta pričamo? Uglavnom, vaša studentska služba vam želi sretan Božić i sve najbolje u novoj godini. Potvrde se izdaju na studomatu. Sretan i blagoslovljen Božić i uspješnu novu 2018. godinu svim djelatnicima Učiteljskog fakulteta žele teta Janja i Martina. Dragi naši studente, želimo vam sretan Božić i puno pročitanih knjiga u 2018. godini. Vaše knjižničarke. Ćao! Svim studentima Učiteljskog fakulteta, svih studijskih programa na sve tri lokacije želimo srca, čestit Božić i puno uspjeha u novoj 2018. godini. Sretan Božić svim našim studenticama i studentima, nastavnicima i djelatnicima. Neka ih radost Božića nosi kroz cijelu 2018. godinu, koja bi trebala biti godina ispunjenja svih njihovih dobrih želja.